Morate biti budni i spremni u svakom trenutku. Svemogući Bog kaže, bez obzira koliko ste slabi, sve dok ne poričete Božje ime, sve dok ne napuštate Boga i ne skrećete s ovog puta, uvijek imate priliku da promijenite mišljenje. Imati priliku da promijenite mišljenje znači da imamo nadu da ostanemo. Imati nadu da ostanemo znači da imamo nadu da će nas Bog spasiti. Morate biti budni i spremni u svakom trenutku i više mi se moliti. Morate biti u stanju prepoznati razne sotonine spletke i lukave planove, razlikovati duhove i ljude i razlikovati sve vrste ljudi, događaja i stvari. Morate biti budni i spremni u svakom trenutku. Svemogući Bog kaže, bez obzira koliko ste slabi, sve dok ne poričete Božje ime, sve dok ne napuštate Boga i ne skrećete s ovog puta, uvijek imate priliku da promijenite mišljenje. Imati priliku da promijenite mišljenje znači da imamo nadu da ostanemo. Imati nadu da ostanemo znači da imamo nadu da će nas Bog spasiti. Morate biti budni i spremni u svakom trenutku i više mi se moliti. Morate biti u stanju prepoznati razne sotonine spletke i lukave planove, razlikovati duhove od ljudi i razlikovati sve vrste ljudi, događaja i stvari. Morate biti budni i spremni u svakom trenutku. Riječ, svezak i pojava i djelo Boga, izjave Kristove na početku, poglavlje 17. Amen.